Od Balkana do Gaze, kritička analiza genocida. Seminar je koji je održan u Sarajevu. O ovoj temi govorio je poznati palestinski novinar Motaza Zaiza, koji je cijelom svijetu prenosio strahote stradanja palestinskog naroda koji je, nažalost, još traju. Seminar je pratila naša Delina Voloder. Dobro večer, Edina, tebi i dobro večer našim gledaocima. Motaza Zaiza kaže da su njegove fotografije obišle cijeli svijet, ali njegove noge nisu uspjele dotaknuti tlo njegove domovine. Ipak, Motaza Zaiza dotaknuo je tlo Bosne i Hercegovine i stigao upravo na ovaj događaj u Sarajevu, te kazao je da je oduševljen podrškom koju narod Bosne i Hercegovine pruža narodu Palestine. Simboličan je evo i trenutak kada se odvija upravo ovaj događaj, dakle uoči 29. godišnjice genocida počinjenog u Srebrenici, i naša ekipa sutra je također u Srebrenici, odakle izvještavamo tokom našeg cjelodnevnog programa. Govoreći o Palestini i Srebrenici, same se nameću stihovi pjesme Kost i meso Rahmetli Abdullaha Sidrana koji glase: meni više ništa, ni ružno, ni dobro ne može da se desi. Ostalo je naprosto da brojim dane ko smjeran redov s malom razlikom u smislu i žestini. Treba to pojmiti i izgovoriti napokon mirno. Doći će i uzet će sve, uzevši kost i meso. Poslušajte poruku Motaza Zaize, čiji narod trenutno doživljava stravične zločine. Razlog zbog kojeg sam otišao iz Gaze i evakuisao se kako bih išao ovamo i onamo je jer sam stvarno razočaran. Sve zasluge dugujem normalnim ljudima. To je ono što me pokreće i pokušavam opravdati povjerenje koje sam dobio od ljudi i povjerenje mog naroda koji me podržavao i dok sam bio u Gazi i sada van Gaze. Pokušavam biti glas ljudi koji nemaju svoje pravo glasa, ljudi koji žele da njihove poruke dođu do svih u svijetu. Ovo je moj predan rad. Ovdje se osjećam voljen, osjećam se dobro, osjećam podršku. Vjerujem da ljudi koji prožive slične događaje koji se tebi događaju, vjerovatno osjećaju i znaju kroz šta prolaziš. Ako ću naći ljude koji će nas razumjeti i osjetiti, to će biti bosanski narod. Pokušavam ljudima prenijeti da zaista osjetimo puno ljubavi, puno poštovanja i solidarnosti. Hvala vam.